Evo, poštovani, hvala vam što ste se odazvali na ovu konferenciju za tisak koju sazivamo baš ispred glavnih krivaca Ministarstva poljoprivrede, Ministarstva gospodarstva za enormne katastrofalne štete što posljednjih godina trpimo u Hrvatskoj, posebno u hrvatskom selu, ali i svi građani Republike Hrvatske, zbog toga što se ne poštiva i krše odredbe Zakona o sustavu obrane od tuče Republici Hrvatskoj. Ne možete vjerovati da si je, recimo, jedna institucija vladna, Državni hidrometeorološki zavod Hrvatske, uzeo za pravo pod pokroviteljstvom Ministarstva poljoprivreda da jednostavno ne provodi odredbe zakona. To je do sad nije viđeno u Hrvatskoj, to je protuustavno, protupravno, čak i kazneno djelo. Naime, raketni protugradni sustav Republike Hrvatske je uspostavljen davni dana, još 70. godina, dakle više desetljetno funkcionira. I to prema empirijskim, a i znanstvenim pokazateljima u ovih 50-60 godina je nekoliko disertacija, 5 doktorskih disertacija napisano na temu upravo dokazivanja uspješnosti i učinkovitosti sustava protugradne obrane, prije svega koji se bazira na tom raketnom sustavu, protugradnom raketu. Međutim, naša vlada je prije 3 godine ničim izazvana, vjerojatno, mi pretpostavljamo, zbog tog osiguravateljskog lobija, sa nekakvim kvazi razlozima neznanstveno potvrđene činjenice da je taj sustav učinkovit, a 60 godina je funkcionirao kako spada, ukinula raketni sustav. Ali ne samo to, oni su raspustili najveću vrijednost tog protugradnog sustava Hrvatske, a to su raketari. Njih je cirka, variralo je 600 do 1000 u Hrvatskoj, raspoređeni su u svim županijama, najviše u sjevernim dijelovima naše Hrvatske, i oni su vam mjesečno dobivali za svoj rad u sezoni od 1.5. do 30.9. na 24-satno stand-by raspolaganju su morali. Nema mora, nema vikenda, morali su biti uz te svoje lansere. Znači, za to su dobivali mjesečno cirka 1500 kuna, 200 eura, jel? I sad je vlada izmislila da je to njima preskupo. Znači, na mjesečnoj razini 12.000 eura, na godišnjoj, ne znam, 144.000 ili 1.000.000 eura. I ukinuli su te rakete, dapače, uspostavili su nekakav polu prihvatljiv i učinkovit sustav generatora koji isparava srebrni jodid, i dapače, potpuno promašaj, dvokrilce avione iz Međimurja i Varaždina su htjeli, zamislite, uputiti u te, kakve vele, super čelijske oblake, što Amerikanci ne mogu sa svojim vojnim programom uputiti u oblak da zaprašuju od zgora. To je potpuni promašaj, pranje novaca, užas, niš koristi, a rakete, funkcionalno dokazano, koje lete u zrak prema oblacima u radarskom sustavu, to što se zna kako, gdje i definitivno učinkovito su uništili. Da, pa će ovih dana, jučer, ovih dana, sutra, ovih dana, dakle, će u Varaždinu hrvatska vlada uloži dodatni 600.000 kuna da uništi potpuno funkcionalne protugradne rakete. Jedna od njih košta cirka 4 do 5.000 kuna. Znači, to vam je vrijednost 10 miliona i sva su uvjeravanja naših raketara da smo bez ikakvih problema jednu sezonu mogli ispucavati i zaštititi hrvatskog čovjeka, hrvatsko poljoprivredu, hrvatsko seljaštvo. Međutim, ne, oni su sve to uništili za račun, rekao sam, ne zna se koga. Da li sada osiguravateljski društava kojima kažu, znači, šteta od tuče je godišnje od 150 do 200 miliona kuna, a osiguravateljska društva i država ne vrate ni 1%. I još kad dodatno gulikožno se postave, od seljaka traže strahovito teške uvjete za te i skupe polise osiguranja, a kad treba naplatiti, nađu 100 razloga zašto se to ne naplaćuje. Tako i vlada Republike Hrvatske, tako i županije.
županije, župani licemjerni, vidim ih u svim strankama, od HDZ-a do SDP-a, plaću, liju krokodilske suze nad pogođenom tučom na svom području, a trebaju samo 1% proračuna županijskog osigurati u protugradnu obranu, niti to ne osiguravaju. Sad bježe od svoje odgovornosti da brinu o tom sustavu, radarskom, lansernom, raketarima. Oni jednostavno neće to raditi. Pa ako nećete raditi, ok, idemo izmisliti ko će. Da li će to sustav civilne zaštite, da li će neko tijelo vladino, ali to je korisno za hrvatski narod, za naše gospodarstvo, idemo to održati. Međutim, ne, mi se ponašamo kao loš, nemaran gospodar i briga nas nije za to ko će štete platiti. A na kraju, velim, na kraju najviše plate ta hrvatska sirotinja i naravno iz proračuna Republike Hrvatske neka crkavica ide. Recimo, 200 miliona kuna prijavljuje se šteta, a hrvatska vlada isplati godišnjoj razini možda 10, 15, 20 miliona, pa šta je to, ništa. Sve u svemu, hvala vam što ste došli, prenesite poruku hrvatskoj javnosti da je ovo što rade aktualna vlada, aktualno ministarstvo, duboko štetno za hrvatski narod, hrvatsku poljoprivredu i da treba promjena politička, da se zaustavi to bezakonje, protuzakonje, nemar i neodgovornost.